putnici smo bili. Pa kod nas uvijek prvo nastane glazba, pa onda Slavko piše tekstove. Ova pjesma je nastala, nas dvojica smo kao i zadnjih nekoliko projekata koje smo radili, obično se nađemo kod njega u garaži, u njegovom malom improviziranom studiju i tamo smo počeli prvo eksperimentirati. Ja sam počeo koristiti svoju klavijaturu koja ima dosta tih arpeđatora, sekvensera i igrali smo se sa tim nekakvim modernim ritmovima i napravili smo dosta pjesama, međutim na kraju nijedna od tih pjesama nije išla na album, jer iako smo prvo bili jako zadovoljni s tim što smo napravili, kako su mjeseci prolazili, naš entuzijazam je padao. I onda je na jednom sessionu Slavko predložio, ajmo malo početi mijenjati groove, ajmo neke druge ritmove početi koristiti za te demo snimke. I tako smo došli do jednog vrlo interesantnog loopa koji je biti bio neki hip-hop loop. Ne? I to nam se ovako činilo dosta interesantno, Slavko je svirao gitaru, ja klavijature, to se nekako razvijalo, tu se pojavila jedna zgodna figurica što se nam odsvirao, sve u svemu onako, to smo snimili i to je ostalo zabilježeno. I onda kad su drugi članovi benda prislušavali to što smo nas dvojica radili, onda su svi skočili, ovo je super, ovo je ima potencijalno ima odličan groove. U carstvu nepotrebno. Kako je pjesma imala taj hip hop loop, a ja sam baš negdje u to vrijeme upoznao Remi. Naime, Remi, Buć i ja smo članovi Hrvatske glazbene unije i Buć je organizirao posjet djeci sa problemima u ponašanju u Savskoj, u njihov dom u Savsku ulicu. Smo išli dijeliti neke poklone i tak družiti se malo s njima. I tu smo se Remi i ja upoznali i u jednom trenutku se desilo da su curice na tom dijelu, jednom odjelu gdje su pod 24-satnom paskom, uhvatile su nju na hodniku i tražile od nje da nešto zapjeva. Ne? I sad je ona se fenomenalno snašla u toj situaciji i počela im pjevati onako bez ikakve pratnje u nekakvom hodniku. I na mene je to stavilo jedan jaki dojam. Prvi put sam čuo Remi da tako nešto pjeva, nešto potpuno drugčije od elementala. I onda kako je to bio hip-hop loop, ja sam odmah sugerirao Slavku, ajmo napraviti duet. Remi je, čim je čula demo snimku, odmah je rekla da dolazi u studio, da je zainteresirana da to otpjeva. I baš ovdje se pojavila jedan dan, Saša Miočić, producent, i ja smo bili tu. I kad je počela pjevat, moram reći da sam takvu snagu interpretacije osjetio zadnji puta kad smo radili sa Josipom Lisac našu pjesmu Kao mir. Moj tekst glavni je bio već gotov, a ona je odlično s tim svojim rap dijelom koji se na kraju nalazi podcrtala tu temu malo sa svojeg kuta viđenja. Zapravo pjesma nije naročito optimistična, ali je realna, jer ljudi, zapravo ovakav svijet kakav sada živimo je prilično težak za život i ljudi imaju težnju otići i prema nečem boljem, a u svemu tome sam stavio u tekst, znači da se radi o dvoje ljubavnika koje jedan drugom u tom daju podršku i tješe se, recimo. Ima tekstova koji nastanu brzo, odmah, ima tekstova za koje ispišem pola teke. Ne? Ovaj tekst je bio druge kategorije, jer sam ga u više varijanti radio i sve dok nisam taj jedan ljubavni element uključio u tekst, nije mi bio u redu. A naravno, on je bio zadan i time što sam znao da je to duet. I onda moraš i podijeliti uloge, mušku i žensku, što će ko pjevat, tu si već određen formom. Pa mi smo osjetili da nakon ovih 8 albuma, pogotovo ova 2 zadnja,
koje smo radili sa producentom Lajonom Malekom. Nam je potrebna malo neka promjena. Osjetili smo da bi bilo dobro, kao što smo na prvim albumima imali producente, tada Tinija Vargu i Šune Fergera, koji su izvan benda. Znači, neko ko će čuti naš materijal, čut će te kanale, to sve što mi donesemo u studiju, ali će imati nekakav svoj pristup, nešto svoje će donijeti. Jer Malek je bio član benda, stalno na probama, stalno na koncertima s nama, i onda to postaje jedan dio benda i neka aranžmanska rješenja, na primjer, odu u smjeru, ma to ćemo ovako riješiti, nećemo sad tu nešto eksperimentirati, to smo uvijek tak napravili. Ne? A Saša Miočić je napravio pjesmu Do glazba traje kao ogledni primjerak da vidimo kako on razmišlja o tome. Odmah nam se dopalo i poslije se to fantastično razvilo sa njime. Njegov doprinos kao producenta ovom našem albumu je jako velik. Zvao me Mladen, možda na moje iznenađenje, ali možda i na moju nekakvu sreću, jer ja uvijek imam ideju kako bi te neke velike bendove u principu donio na neke nove zvukove, šta ja znam. Čovjek je došao do studija sa 2-3 pjesme, ja sam malo slušao te kanale, pjesme, malo smo se prokomentirali. Prvo sam u principu samo smiksao, a na drugoj sam se malo izrazio i u principu to je bila ta Daleko u proljeće, gdje su oni skužili gdje bi ja možda njih volio više odvesti na tu neku synth 80-te fazu. Mi uvijek gledamo šta je bila ono osnovna, prva ideja i kako smo htjeli da zvuči ono na početku. I to nas treba voditi, jer kasnije kakve su mogućnosti studija, danas ti možeš raditi čuda od stvari, ali moraš se uvijek, bar mi se uvijek vodimo kao i u glazbu, tako i u tekstovima, uvijek gledam šta je ono prvo, šta te pofura, s čim si bio oduševljen, zašto si htio raditi tu stvar i onda se držati toga. Ovdje će se možda neka pjesma još razviti ono sama od sebe i zaživjeti kao nekakav hit, ali definitivno mi se sviđa smjer u kojem su otišli i kako to sad live zvuči, malo s tim inputom produkcijskim i sintići i tako dalje. U principu imaju novog bubnjara i klavijaturistu i to sad zvuči jako, jako moderno. Mi smo zadovoljni, mislim, nama je najbitnije da smo mi, kako bi vam rekao, mi sebi postavljamo dosta visoke kriterije, a ova pjesma je zadovoljila stvarno vrhunac tih naših visokih kriterija, a reakcije na YouTube-u su odlične, ljudima se jako sviđa pjesma i oni koji vole takvu glazbu su ju doživjeli u potpunosti, tako mi se čini. Sedam laži, brzo će se spustiti. Reci mi da bit će bolje, da su snovi istina. Reci mi da stvarno živim, da to nije uloga. Još te uvijek želim i vodim te kroz sne. Daleko u proljeće, još nas uvijek čeka put do istine. Daleko u proljeće.
carstvu nepotrebno. Su mržnja, strah i bijes. Odvedi me odavde u neki novi svijet. Dekuri se ovog grada, samo će se srušiti. Zavjesa od sedam laži, brzo će se spustiti. Reci mi da bit će bolje, da su snovi istina. Reci mi da stvarno živim, da to nije uloga. Još te uvijek želim i volim te kroz sne daleko. Još nas uvijek čeka put do istine, daleko u proljeće, kroz sne. Još te uvijek želim. Nasukani brod, putnici ka dobroj nadi. Tražimo nekog svog, tražimo znak od neba, vjetra i oluje. Da nas otpušu na sigurno gdje sunce caruje. Sjeme često nikne kad hladno je tlo. Nek je zime da zarobi i zamrzne zlo. Kad slijepi vjetar puhne, strahove pomešće. O tome sanjam, obećaj mi proljeće. Mraz grize prste dok nadamo se maju. I jedina je utjeha u zagrljaju. I samo čisto srce dobru kob donjeće. O tome sanjam, probudi me u proljeće. O tome sanjam, probudi me u proljeće. O tome sanjam, probudi me u proljeće.